Afrička svinjska kuga i dalje je gorući problem na hrvatskom istoku. Svinjogojci su na ogromnim mukama, iako se isplaćuju potpore za ublažavanje posljedica ove epidemije. Do sada je isplaćeno otprilike 220 korisnika u ukupnom iznosu od 1.090.000 eura. Danas i sutra će se isplaćivati novi krug korisnika po jednoj vrsti pravnog akta. Njih, čini mi se, prema onome što je otišlo već na isplatu, 108, sa vrijednosti, predviđena vrijednost isplata oko 790.000 eura. Preko posebne odluke vlade potporu je dobilo još 141 gospodarstvo u iznosu nešto većem od 432.000 eura. Do sada je zbog afričke svinjske kuge eutanazirano 19.400 svinja na 870 gospodarstava. Smanjuje se i zahvaljujući odvozu na klanje svinja u one registrirane klaonice na razini Republike Hrvatske koje su se prijavili, koje imaju sve uvjete za ovu termičku preradu. Na taj način je otpremljeno gotovo 30.000 svinja. Time jest razrijeđena populacija u ovoj županiji, odnosno u zoni ograničenja, što je nužno ako se želimo uspješno nositi s bolesti. Još jednom ću poslati poruku da ćemo mi to obnavljati u najbržem mogućem roku i da ćemo pored naknada za direktne štete, pored rada na naknadama za izgubljene dobite, jer o tome treba voditi račune, isto tako na vrijeme objavljivati investicijske programe za podizanje ponovo proizvodnje. Sve je veći broj svinjogojaca koji nastoje podići sigurnost na svojim gospodarstvima. Do sada je 7100 objekata steklo uvjete za višu kategoriju koja zadovoljava biosigurnosne uvjete. Ipak tradicionalnih svinjokolja u Vukovarsko-srijemskoj županiji više neće biti. Prodaje svježeg mesa općenito, klanja na vlastitom gospodarstvu nema. Prodaje svježeg mesa i koje je porijeklom od životinja iz zone ograničenja nema, niti svih oblika prerade, samo onih oblika prerade koji su dozvoljeni po posebnoj uredbi i njezinoj prilogu. Kako smo 1991. godine ovdje na području ratom zahvaćenom bili sposobni i mogli organizirati svinjokolje, tako to možemo učiniti i danas i to ćemo tako i učiniti. Da se primjerice u Osječko-baranjskoj županiji, koja nije zahvaćena afričkom svinjskom kugom, kupi meso, polutke, da se doveze ovdje i donira ili pomogne našim sugrađanima u organiziranju svinjokolja. Iako se bolest sve sporije širi, ipak su sada zahvaćene još neke općine. Evo sad je od sinoć općina Ivankova, recimo. Dakle, jedno gospodarstvo ne mora značiti da će ići dalje, ali do jučer nije bilo ni jedno, sada imate jedno. Dakle, ovaj dio nije obuhvaćen, Vođinci, Retkovci, Ivankovo, Vinkovci, Ilok, Babska, Vukovar, Negoslavci, Borovo selo, Trpinja, Markušica, Jarmina, dakle, ajmo reći taj sjeverni dio, pa prema istoku nije za sad zahvaćen. U Vukovarsko-srijemskoj županiji prva faza epidemije traje, a tek kada nastupi druga faza može doći do takozvane regionalizacije, odnosno relaksacije mjera vezanih u svježe meso i sve oblike prerade, pa time i svinjokolje.